Dobar znak, dobar uvod. Ovo će biti prelijepa večer za nas, dragi prijatelji. Nakon evo dugo vremena da se opet okupimo oko pjesama, oko onog našeg zajedništva koji smo, hvala Bogu, u puno prilika osjetili zajedno. Hvala vam što ste došli. Zahvaljujem se, pa imam na stotine ljudi kojima se htio zahvaliti. Uz hrvatske branitelje, koje pozdravljamo posebno ovom prilikom i kojim ćemo posvetiti jedan dio koncerta. Pozdravljam drage ljude iz Rinovaca koji su silnu onu vjeru, snagu i duhovnu i svakakvu da jednostavno dali uniji u ovo kupljanje. Evo, ima veliki pljesak, dajte još jednom. Posljedno ćemo se posljedno. I njima obratiti također njihovu župniku, Prajosicu. Hvala. Evo, dragi prijatelji, toliko lijepoga večeras. Ovdje ima toliko, vidimo, mladosti, radosti. A ima jedna radost koju ćemo svi sada zajedno podijeliti. Jedna radost koja nas je posljednjih dana, toliko veselila i toliko nam je ispunila naše srce, nas u dušu. A tu su naši zlati olimpijci. Pa ćemo ih pozdraviti. Imamo jednog koji je upravo odavde, Toni Tomas iz Rinovaca, porijeklom odavde, čovjek koji je vodio svoju heroinu, Mateju Jelić, koja je zlatna, najzlatnija, i ona je tu među nama. Thank you.